Velemajstor Zdenko Kožul od 1993. igra za hrvatsku vrstu, za koju je nastupio i na 11 šahovskih olimpijada. To najbolje ukazuje na njegovu kvalitetu i, slijedno istoj, uspješnost u onome čime se profesionalno bavi. No, kako je sve počelo? Cijela ta priča oko šaha i mene u šahu je počela spontano, nekako slučajno. Krenuo sam se baviti šahom u obitelji. Naučili su me majka i otac igrati šah, poslije toga se to preselilo u školu i onda u ranoj dobi se krenula neka natjecanja kako to već sve ide. A išlo je kontinuirano i prilično glatko. Kako sam počeo pobeđivati na tim nekim školskim natjecanjima, krenula su tada republička pa državna u svojim kategorijama. Dolazila su prva mjesta i jednostavno u jednom trenutku, dakle govorim u periodu kad sam upisao fakultet, već sam bio međunarodni majstor, obaveze šahovske su već bile enormne, puno putovanja, puno turnira, donio sam odluku prekidu fakulteta i da se posvetim profesionalnom šahu. To je znači bilo prije jedno 30 godina i od tada sam profesionalni šahista. I tako, umjesto da Zdenko Kožul, koji je s 19 godina osvojio naslov međunarodnog šahovskog velemajstora, postane naš kolega novinar, jer je na Fakultetu političkih nauka u Sarajevu upisao smjer žurnalizam, on se već 1979. s 23 godine okitio velemajstorskom titulom. I u to doba to je bilo, recimo, dobar rezultat, jel? Međutim, s vremenom su se te granice pomicale na dole. Veliki talenti su spuštali tu granicu kad se postaje velemajstor ispod 20 godina, ispod 15, danas imate već velemajstore sa 13 godina. To je tendencija koja je prisutna, ja mislim, u drugim sportovima, da se ta dobna granica spušta prema dole. Zdenko je u karijeri osvojio mnoge značajne turnire. Bio je 89. i 90. prvak Jugoslavije, a 2005. Hrvatske. Ipak vrlo je odmjeren govoreći kako egzistira od šahovske profesije. Možete egzistirati ako ste dovoljno dobri. Što znači biti dovoljno dobar, ovisi uvijek iz kojeg kuta se gleda, jel? Da li iz hrvatskog, europskog ili svjetskog. Ja nikad nisam bio svjetska klasa, to je definitivno, ali neke rezultate sam postizao. Uopćenito govoreći, ja sam svojom karijerom zadovoljan. Naravno da čovjek misli da je mogao uvijek možda nešto bolje i više. Najveći uspjeh u karijeri je velemajstor Kožul ostvario prije 10 godina, kad je 2006. u Turskoj osvojio naslov prvaka Europe. To je nominalno i moj najbolji rezultat i najbolji rezultat bilo kojeg hrvatskog igrača do sada. A što se tiče ranga, mislim da mi je najbolji ranking bio negdje prije 20 i nešto godina. Bio sam 39. na toj svjetskoj rating listi. Zdenko se ogledao za šahovskom pločom i s mnogim svjetskim velemajstorima. U sjećanju su mi ostale, u jednom lijepom sjećanju, dvije partije koje sam imao čast i priliku da igra sa bivšim svjetskim prvakom Mihajlom Taljem, gusar iz Rige, da budemo precizniji. Prva partija je bila 87. u Tbilisiju na turniru, druga partija 89. u Marseju, ako se dobro sjećam. Jednu partiju sam dobio, jedna je bila remi, tako da eto imam pozitivan skor sa jednom takvom legendom svjetskog šaha. Da li se, prema mišljenju velemajstora Kožula, nekad igrao kvalitetniji šah nego sada u doba računala? Ja emotivno više naginjem nekako jednostavno onim vremenima, bilo je više tog umjetničkog i tako dalje. Danas je primaran samo rezultat i mislim da današnji šah je u tom smislu stvaralačkom na ipak jednom nižem nivou nego što je bio nekada. Zdenko tvrdi kako se šahom igrač, sačuvali i fizičko i psihičko zdravlje, može baviti do pozne dobi, kao primjerice legendarni Rus Viktor Korčnoj, koji je pobjeđivao na turnirima i nakon što je prevalio 70. No, od kojih se sve pretpostavki, po mišljenju velemajstora Kožula, sastoji ta plemenita drevna igra. A svega ima u šahu. Sigurno ima i jedna doza umjetnosti. Ima sigurno malo i filozofije. Ima dosta psihologije, jer šah je prvenstveno borba dvije osobe za šahovskom pločom. Ali u današnje vrijeme je primaran rezultat na turnirima, tako da bi ja, ako trebam izdvojio bi ipak sport, da je šah prvenstveno sport, a onda